Poštovani gledatelji, dobro večer, dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Budite i večeras s nama, evo što donosimo. Rekordan broj novozaraženih u Virovitičko-podravskoj županiji. U posljednja 24 sata na koronavirus pozitivno 124 ljudi, najviše do sada u jednom danu od početka epidemije. Predstavljen projekt poboljšanje vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Slatina. Do kraja 2023. godine izgradit će se 62 km kanalizacijske i 13 km vodovodne mreže. Bogata ponuda cvijeća za blagdan svih svetih. Cijene na tržnicama slične prošlogodišnjima. Područje Virovitičko-podravske županije bilježi najveći broj novopozitivnih osoba na koronavirus od početka epidemije. U protekla 24 sata testiralo se 311 osoba, a pozitivne su njih 124. Najviše ih dolazi iz područja grada Virovitice, čak 37. 18 ih je iz Pitomače, 17 iz Suhopolja, 13 iz Gradine, 12 iz Slatine, 8 iz Lukača, 7 iz Špišić Bukovice, 2 iz Orahovice, te po jedna osoba iz Mikleuša, Sopija i Čađavice. Nažalost, jedna ženska osoba 1937. godište je preminula uslijed infekcije, a pritom je imala i brojne komorbiditete. Na liječenju u Općoj bolnici Virovitica je 30 pacijenata, od kojih su 3 na respiratoru. Još je jedna osoba s toga područja na respiratoru u Osječkom KBC-u. Veliki broj novozaraženih u cijeloj državi. U Hrvatskoj su zabilježena 4392 nova slučaja zaraze koronavirusom, a preminulo je 26 osoba. U posljednja 24 sata hospitalizirano je 169 pacijenata, od kojih njih 109 nije cijepljeno. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas je ukupno 23.751. Među njima je 1.311 pacijenata na bolničkom liječenju, od kojih je 171 na respiratoru. Nacionalni stožer civilne zaštite nakon mjesec i pol dana pauze održao je konferenciju za novinare na kojoj je istaknuto kako je porast novo oboljelih ovog tjedna gotovo 50%. U protekla dva dana porastao je i interes za cijepljenje, pa se prvom dozom cijepilo više od 10.000 građana. U stožeru se nadaju da će se taj pozitivan trend nastaviti, pa apeliraju na liječnike obiteljske medicine da cijepe sve pacijente starije od 65 godina. Doktori obiteljske medicine su obvezni u roku 15 radnih dana od stupanja na snagu ove odluke pozvati sve pacijente u dobi iznad 65 godina koji nisu cijepljeni, a oni jedino to mogu jer razmišljali smo i o drugim načinima, međutim GDPR je tu vrlo jasan. Dakle, liječnici svoje osiguranike, svoje bolesnike mogu zvati i mogu imati uvid u njihovo stanje. Dakle, moraju ih nazvati i komunicirati situaciju oko cijepljenja. Nadalje, ukoliko ne uspiju komunicirati iste u daljnjem roku od 30 dana, bilo putem patronažne službe, bilo putem svojih kućnih liječničkih posjeta, moraju obavijestiti naše starije sugrađane o potrebi cijepljenja i činjenici da to spašava živote. Nadalje, postoji i obaveza u odluci koja je determinirana i od ranije, a to je da sve oni koji su nemoćni, slabije pokretni, bolesni, moraju putem kućnih posjeta cijepiti u njihovim domovima. O svemu skupa, 7 dana po isteku rokova, morat će obavijestiti o učinjenom Ministarstvo zdravstva koje je nadležno za navedenu situaciju. Do kraja 2023. godine Slatina i okolna prigradska naselja dobit će novi poboljšani vodno-komunalni sustav. U sklopu 266,5 milijuna kuna vrijednog projekta izgradit će se među ostalim 62 km nove kanalizacijske mreže na koju će se moći priključiti 2000 kućanstava te 12 km vodovodne mreže. Radovi na gradnji pročistača otpadnih voda već su počeli, a u studenom bi trebala početi i gradnja mreže. Koje dijelove grada i prigradskih naselja obuhvaća projekt, Slatinčani su danas mogli doznati na štandovima u središtu grada na kojima su projekt predstavljali djelatnici Slatinsko-komunalnog poduzeća Komrad koje projekt i provodi.
Najvažniji projekt u Slatinskom kraju ušao je u prvu fazu provedbe. Projekt poboljšanja vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Slatina obuhvaća izgradnju i rekonstrukciju sustava vodoopskrbe i odvodnje te izgradnju uređaja za pročišćavanje otpadnih voda na području Slatine i okolnih naselja. 62 km nove kanalizacijske mreže, 12 km nove vodovodne mreže, 33 crpne stanice, nova vodosprema koja će se nalaziti na našem Vidikovcu gdje se nalazi postojeća vodosprema. Tu je 2000 priključaka na kanalizacijsku mrežu, priprema za 898 kućnih priključaka za vodoopskrbu i to je otprilike ono što se izgrađuje iz ovog projekta. Pa su najvažnije informacije o projektu predstavnici Slatinskog komunalnog poduzeća Komrad, kojega i provodi, građanima i javno predstavili. Počeli su radovi na izgradnji uređaja za pročišćavanje otpadnih voda i pristupne ceste. To nam posao je dobila firma iz Slovenije, Esoteh DOO, koja dakle se bavi upravo tim vrstama poslova. Oni su naravno podugovorili i naše lokalne podizvođače, naše lokalne tvrtke, tako da naši lokalni radnici u stvari rade taj najbitniji dio posla. Dakle, to je prvi korak u provedbi ovog cijelog projekta. Nakon njega dolazi i izgradnja mreže. Nedavno smo potpisali ugovor sa tvrtkom, turskom tvrtkom Ersa Construction i Karas, koji je kao zajednica ponuditelja izgrađuje cijelu tu mrežu kanalizacije i vodoopskrbe. Projekt je vrijedan 266,5 milijuna kuna. Prihvatljivi troškovi iznose nešto više od 213 milijuna, od čega 152,5 milijuna kuna čine bespovratna evropska sredstva iz operativnog programa konkurentnosti kohezija. Njegovom realizacijom omogućit će se priključivanje novih korisnika na sustav vodoopskrbe i odvodnje te smanjenje gubitaka u vodoopskrbnom sustavu. I prije aglomeracije svjesni smo bili da je situacija vrlo teška i da mnogi, gotovo rekli bismo urbani dijelovi grada, oni najurbaniji blizu centra, zapravo nisu riješeni kvalitetno ni što se vode tiče, ni što se tiče kanalizacije. Iz ovog projekta bit će pokrivena prigradska naselja od Lukavca, Bakića, Sladojevaca, zatim Markovo, Medinci, Novi Senkovac i Kozice. Ostaje još nešto malo naših prijateljskih naselja do kojih još nismo uspjeli doći u ovom obuhvatu projekta, ali na tome radimo dodatno, kao što je Ivanbrijeg gdje je projektiranje vodovoda uskoro kreće i kao što su još ove neke naše ulice u Slatini koje još uvijek nemaju svoju kanalizaciju, ali to će ići iz idućih projekata koje ćemo vjerojatno svojim financijskim sredstvima raditi. U studenom će početi radovi na izgradnji mreže, a trebali bi biti završeni do kraja 2023. godine. Ono što je bitno da se građani kasnije priključe, da se priključuju na nove kilometre vodovoda, mnogi će biti presretni što će napokon imati kanalizaciju i da, kažem, ovaj dio grada koji nije imao može dobiti upravo tu novu infrastrukturu koja će povećati kvalitetu života. Na javnom predstavljanju naglašeno je da će Komrad kao nositelj projekta i u narednom periodu nastaviti s aktivnostima informiranja građana o svim fazama provedbe projekta aglomeracije, te ih u fazi radova redovito obavještavati o području radova, posebnoj regulaciji prometa, povremenim prekidima vodoopskrbe i svim za njih važnim informacijama. U ponedjeljak je blagdan svih svetih, pa su mnogi već danas kupili aranžmane i sezonsko cvijeće koje će ove godine krasiti posljednja počivališta naših najmilijih. Unatoč lošoj proizvodnoj godini za cvjećare, ponuda je bogata, a mi smo u nju zavirili na Slatinskoj tržnici. Bliži se blagdan svih svetih, poseban dan za sve one koji se prisjećaju svojih najmilijih koji više nisu s nama. Kupuju se lampioni i cvijeće koje će krasiti njihova posljednja počivališta. Kupci kažu kako im cijene nisu toliko važne, jer za tu se namjenu mora izdvojiti. Malo je, skupo je, ali šta ćemo, moramo za naše pokojne uzeti. Koliko ćete izdvojiti novac ove godine? Pa sad ja čuj, samo suprug radi. Pa jedno 1000 kuna. Cijene su tu u ovo vrijeme za sad takve kakve jesu. Jel? Lani je bilo jeftinije, ove godine je skuplje i to je to. Već kod kuće imam ti busa, još ću kupiti jedan aranžman i to je to. Otprilike 300-400 kuna više? Pa ne više.
Zadovoljni su kupci cijenom, ali i ponudom na slatinskoj tržnici, koja zadovoljava svačiji ukus. Imamo različitu ponudu ovih sisvetih cvijeća, od rezane krizantene, teglaste krizantene. Znači, ovo je sve naš proizvod vlastiti i radimo sve za sve ove ukuse ljudi koji za taj dan posjećuju svoje najmilije. Pa imamo, evo gledajte, od teglaste krizantene, rezane krizantene, špine razno raznih vrsta, od spajderice do zemble. I za svaki ukus, evo. Cijene su kao i dosadašnjih godina, ne znam, evo, teglasta krizantena 70 kuna i ja kažem dobro da niko ne prigovara, što je jako interesantno, nešto smo se sretali sa kupcima, uvijek su nam prigovarali. Znači, komadna krizantena i prošle godine je bila rezana 10 kuna, pa evo i ove godine nastavljamo, tako da mi ne mijenjamo u biti cijene. Cvjećari ističu i ove se godine najviše kupuje cvijeće u cvjetnjacima. Najtraženija multiflora koja se najviše proda, znači 30 kuna, poslije toga grandiflora 60-70 kuna i sada na žmani, sve ovisno u kakve kojim mjestima, od recimo od nekih 50 kuna pa do 500-600, ovisno kako se radi. Za ovu godinu kako sam počela, jako dobro, zadovoljna sam, jel, i s kupcima, ljudi se ne bune, cijena im je prihvatljiva i tako da. Kako se kreću cijene? Pa imate od 20 pa do 30 kuna je kod mene, jel. Cvjećari se slažu, proizvodna je godina bila zahtjevna, od visokih temperatura do obilne kiše. Cvijeće je to jako loše u biti, jako visoke temperature, ti njemu daš vodu, a korijen mu se kuha. Velika vrućina, puno je bilo, znači, nametnika, znači, puno zaštite smo morali uložiti u ovo cvijeće da bi bilo sad krajnji proizvod vrhunske kvalitete. Potražnja je velika jer je cvjećara sve manje. I evo, mi se nadamo još sutra i preko sutra da će se svi naši proizvodi prodati. Lani se proizvodnjom cvijeća u Hrvatskoj bavilo 346 gospodarstava na gotovo 70 hektara. Cvjećari ističu, sve je više onih koji zbog loših proizvodnih uvjeta odustaju od tog sektora, a ne ide im na ruku ni uvoz. Iako ga je lani pandemija koronavirusa usporila, ove je godine, kažu hrvatski uzgajivači, ponovno u porastu. No točne će se brojke znati tek nakon blagdana. I ostaje nam još pogledati vremensku prognozu. U unutrašnjosti su sutra izgledni mjestimice magle i niski oblaci koji se lokalno mogu zadržati veći dio dana. Na Jadranu će biti pretežno sunčano, vjetar uglavnom slab. Najniža temperatura zraka bit će od minus 2 do 3, na Jadranu uglavnom od 8 do 13, a najviša dnevna između 9 i 14, u područjima s dugotrajnom maglom niža, na Jadranu od 19 do 22 Celzijeva stupnja. Biometeorološke prilike će u cijeloj zemlji biti povoljne. Bolesnike s bolestima dišnih puteva u unutrašnjosti zemlje upozorava se na zaštitu od magle i niske naoblake. Danju će u sunčana razdoblja i osobito na Jadranu, ugodne temperature zraka, mnogi meteoropati biti motivirani na izlazak na otvoreno. Tegobe uzrokovane vremenom ne bi trebali osjećati ni kronični bolesnici. U nedjelju će prema prognozi Državnog hidrometeorološkog zavoda biti djelomice sunčano i uglavnom suho. U ponedjeljak na blagdan svih svetih na Jadranu će biti promjenjivo, a u unutrašnjosti je izgledno postupno na oblačenje. Mjestimice će biti kiše i grmljavine, najprije na Jadranu, a navečer i u noći na utorak i u unutrašnjosti. Utorak se očekuje prestanak kiše i djelomično rasvjetravanje. Zapuhat će jugozapadnjak, a na Jadranu jugo koje će u ponedjeljak biti i jako. Temperatura zraka u porastu. I stigli smo do kraja današnjeg dnevnika. Hvala što ste bili s nama, poštovani gledatelji. Želim vam ugodan vikend, a kako je u ponedjeljak blagdan, ponovno smo zajedno tek utorak. Do tada, lijep pozdrav!